Liberato Map projektuje približavanje turističke ponude osobama s invaliditetom. Na sveučilištu započeo tjedan struke. Pitali smo Splićane hoće li i za koga glasovati. Poštovani gledatelji, gledate vijesti televizije Jadran. Finila je i ova predizborna kampanja nikad kraća i nikad intenzivnija. Slijede je dan odluke, praznik demokracije, predizborna šutnja počinje od ponoći i traje sve do zatvaranja birališta u srijedu u 19 sati. Nakon toga slijede prvi rezultati koje ćemo komentirati s gostima uz live javljanja u našem programu već od 20 sati pa do dugo u noć. A sad se vraćamo u ponedjeljak. Slijede vijesti dana. Liberato Map naziv je održane konferencije koja je okupila stručnjake iz različitih područja kako bi raspravili o najnovim trendovima, istraživanjima i inovacijama u području pristupačnog turizma osobama s invaliditetom. Direktorica turističke zajednice grada Splita ističe kako razvoj pristupačnog turizma više nije trend, već moralna i poslovna obaveza. Razvoj pristupačnog turizma tema je o kojoj se govorilo na održanoj konferenciji na adresi Sveučilišnog odjela za stručne studije Kopilica 21 Split. Liberato Map naziv je konferencije koja je ujedno inovativna platforma koja pruža detaljnije informacije o stupnju pristupačnosti objekata, turističkih atrakcija i parkirnih mjesta osobama s invaliditetom. Pa tako je, svaka kategorija osoba s invaliditetom, pa čak i kada su iz iste kategorije, potrebe im nisu iste. Što se tiče grada ko grada našeg Splita, on je zapravo iz perspektive jedne slijepe osobe, slijepog turista, zapravo iznimno nepristupačan, jer da bi grad bio pristupačan slijepoj osobi, pogotovo koja bi možda samostalno došla, trebao bi većim dijelom biti pokriven trakama, vodiljama, trebao bi imati nekakve audio vodiče koji bi toj osobi rekle nešto o tom gradu ili kuda se kreće, i isto tako ne bi bilo loše da postoje nekakve taktilne mape ili 3D prikazi, pogotovo nekakvih važnijih građevina poput, na primjer, središta Dioklecijanove palače Peristila, kako bi slijepa osoba koja je samostalno tu mogla predvidjeti taj prostor. Ali važno je tu naglasiti da će slijepa osoba sama vrlo, vrlo rijetko putovati, jer to je zapravo gotovo nemoguće. Da će velik prolazer u zadnjih par godina se stvarno situacija poboljšava, ali dalje značimo jako velik problem da osobe koje nisu osobe s invaliditetom zapravo ne shvaćaju razliku što znači biti nešto pristupačno za osobe s invaliditetom. I eto, mi u zadnje 4-5 godina pokušamo raditi na tom da što više i više prostora u gradu Splitu zapravo dobije dojam što znači biti pristupačno. Znači, postoje više kategorija, no što je pristupačno za mnog kolicima, ne znači da pristupačno za druge osobe s invaliditetom, pa tako imamo problem da jednostavno slijepe osobe ne imaju raše potrebe nego što imaju na premiju kolicima i slično. Na konferenciji su se okupili stručnjaci iz različitih područja kako bi raspravljali o najnovijim trendovima, istraživanjima i inovacijama. Sjajna prilika je to bila za razmjenu znanja, stvaranja poslovnih veza te doprinos zajedničkom napretku u razvoju turističke ponude pristupačne za sve. Puno toga se može promijeniti upravo zahvaljujući energiji koju imaju ovi kolege iz udruge Liberato, poglavito sa Stipom Margićom, koji je već nekoliko desetaka puta organizirao slične manifestacije. I ono što se može promijeniti, što se mora promijeniti, je pristup tim osobama u svakom pogledu i shvaćanje tih osoba, jer i od tih osoba se može uzeti dosta, dosta energije i dobiti nekakvi značajan poticaj za bilo kakve dodatne aktivnosti što su njima potrebne za prilagodbu. Pristupačnost, znači nisu svi infrastrukturni objekti njima prilagođeni.
I to je jedna stvar, a druga možda bitnija stvar je ta što ljudi njih ne percipiraju na način na koji bi trebali. Znači, oni nisu osobe sa manjkom nečega, da, pa će oni su osobe s viškom, prije svega energije i pozitive. Bitnije je napomenuti da pristupačnost više nije trend, nego je to moralna i poslovna obaveza svih dionika turističkog tržišta. Mnogo se radi, još mnogo toga treba napraviti, ali evo mi iz projekta u projekt zajedno smo sa cijelom ovom vrijednom ekipom, sa zadovoljstvom mogu konstatirati da smo i financijska i moralna potpora, te velikim dijelom je edukacijska, jer brojni kongresi su skupa sa nama organizirani i to omogućava upravo ovom segmentu turističkog tržišta da dolazi lakše u naš grad, da se bolje snalazi, a ne smijemo zaboraviti da je to jedan ogroman segment turističkog tržišta i nama je u interesu da oni dođu, jer oni uvijek dolaze sa pratnjom i generiraju jako dobre turističke brojke. Postoji statistika gdje bismo to evidentirali, ali neovisno od toga koliko njih ima, jedan ili sto, jako je bitno da smo mi pristupačni, odgovorni i da evo i u tom smjeru pomažemo svim našim dragim turistima i našim građanima koji imaju potrebu, bilo da su slabovidni, slabo pokretni, ali tu spadaju i majke sa djecom, jer ne smijemo zaboraviti da upravo, znači, kolicima, bilo da je osoba u kolicima ili da vozi kolica, treba biti u mogućnosti doći do svake destinacije, do svake točke u našem gradu, a to se također odnosi i na slabovidne osobe. I nadam se da će ovakvih projekata biti još i da ćemo imati priliku. Službeno je započet jedan struke na Splitskom sveučilištu. Petar Pepur, pročelnik sveučilišnog odjela za stručne studije, kazao nam je što je sve tjedan obuhvatio i omogućio studentima. Glavni cilj ovog tjedna je jačanje veza između akademske zajednice, realnog sektora i studenata, stvarajući most između teorije i prakse. Danas cijeli tjedan imamo tjedan struke na koji će sudjelovati preko 30 renomiranih stručnih kompanija. Cilj te manifestacije prije svega nam je bio da povežemo ih sa studentima, da studentima pored obrazovnog sustava koji organizira nastavne prilagodimo i nenastavnu aktivnost, te praktički da ih osiguramo za nadolazeće tržište rada. Nenastavni dio upravo obuhvaća spajanje sa poslodavcima, razgovor s poslodavcima, podjelu životopisa i razgovor o potencijalnim potrebama za poslodavce u narednom razdoblju. Znači, glede studenata, znači ovdje u atriju će biti infopultevi na kojem će svakim danom od 2 do 4 sudjelovati firme koje će se predstavljati i potraživati studente, odnosno prikazati svoja potraživanja za iste. Domovinski pokret sazvao je izvanrednu konferenciju za medije na Sustipanu povodom medijskih natpisa i audio zapisa predsjednika HDZ-a. Oštim riječima, Stipo Mlinarić-Ćipe je poručio iduće. Nositeljica Domovinskog pokreta u 10. izbornoj jedinici Stipe Mlinarić održao je konferenciju o natpisima u kojima predsjednik HDZ-a spominje Vukovar i Domovinski pokret. Od tjednika koji je to prvi objavio, znači izjava Andreja Plenkovića za Domovinski pokret, za ljude u Domovinskom pokretu, da smo zli i pokvareni ljudi. To može izjaviti jedino briselski Čato, koji je zapravo sad pokazao svoje pravo lice. A to lice njegovo je, što sam ja govorio 4 godine, ali nikad u lice mu nisam to htio reći, da ne bude ispod pojasa, on je zapravo pokazao svoje jugoslavensko lice. Govorit za Tomislava Josića, za Damira Markuša, za Stipu Mlinarića, za Ivicu Kukavicu, za Richarda Miluna, dragovoljce Domovinskog rata koji su stali i branili ovu državu, govorit da su zli ljudi, to je retorika 90. godina koju smo slušali iz Srbije. Andrej Plenković je bliži Vojislavu Stanimiroviću i Miloradu Pupovcu nego što je blizak DP-u. DP će provoditi svoje politike, neće odstupiti milimetra od toga. Predsjednik Domovinskog pokreta Ivan Penava javno je pozvao premijera Andreja Plenkovića na sučeljavanje. Nastavno na prozivke Domovinskog pokreta, nositelj liste HDZ-a u 10. izbornoj jedinici odgovorio Domovinskom pokretu kratko i sažeto.
Branko Bačić, nositelj liste HDZ-a u 10. izbornoj jedinici i potpredsjednik stranke na održanoj medijskoj konferenciji po pitanju prozivki Domovinskog pokreta, odgovorio je. Kada mi u Hrvatskoj demokratskoj zajednici sazivali presice, nakon što smo izloženi klevetama, uvredama, podcjenjivanju, difamacijom, svakodnevno, od oporbe vi bi s nama se družili 24 sata na dan. Ne bi vam dali mira kad bismo se stalno morali vama plakati, kukati kako nas netko drugi prokazuje, kako nas vrijeđa. Jako su tankočutni kada im se odgovori im puna usta, uvreda svakodnevnih na osobnoj razini članova Hrvatske demokratske zajednice. Prema tome, ono što sam rekao uvodno, to ću vam i sada potvrditi, a to je da pozivam naše sugrađane da u srijedu znaju da je svaki glas koji je od centra na desno, gdje su naši sugrađani koje iznimno poštujemo, koji dijele gotovo identičan svjetonazor, koji dijele i naši birači i koji će nam sigurno i daju nam glas na svakim izborima, da ih još jednom kažemo i da im posvijestimo kako je glas koji nije za Hrvatsku demokratsku zajednicu glas, indirektan glas za Zorana Milanovića kao budućeg mandatara. To je velika dvojba stvarno, jer do sad niko nije ostvario nešto progresivno, nego sve se stoji na status quo i sebi sami uzmaju. Glasa sam za Most zadnji put, a sad mislim da ću za Domovinski pokret. Za koga? Pa za onoga koga sam do sad glasovao, znači oni ko misli hrvatski, misli hrvatskom glavom. A to je? Nisam nacionalist ništa, ali neko ostane tajna, ali budite sigurno da ono što je hrvatski orijentirano, znači. Za one koji su leta i malo okolo, pa gube se, pa kad dođu samo izbore, onda se siti da su Hrvati. Ja sam Hrvat od prvoga dana, pa do, nadam se dok umrem, jel? Tako da ću svoj izbor ostaviti za onaj papir kad budemo zaokruživali. Nadam se da im je valjda već dosta došlo u glavu, da jednostavno trebamo već gaziti jedan put naprijed. Da ne ostanemo nekakav zapečak, da rečem nekakav zadnji dio Europe. I tako nas smatra i dok ne budemo radili na sebi, uvijek ćemo biti nazad. Znači, trebamo ići naprijed. U srijedu su nam izbori, za koga ćete glasati i što očekujete od nove vlade? Za koga ću glasati? Za strogo lijevo. A od nove vlade očekujem da bude boja od ove, pa koja bila. Gospodine, u srijedu su nam izbori, hoćete li izaći? Hoću, sigurno. Za koga ćete glasati, ako nije tajna? Ja sam u onoj grupi, najveći ima broj glasovanja, to je oni nevažeći listići. Ja radi toga izlazim da niko na mene ne glasuje, a nisam zadovoljan sa nikim. A što očekujete od nove vlade, kakve promjene? Ništa, sve isto. Mislite da nećemo napred? Jedan drugi uzjaši, to je to. Možda nešto za umirovljenike, neke bolje uvjete? Pa uvijek su bili ovi uz vladajuću, pa nisu ništa napravili. Jer su ovoga staroga otišao u koaliciju sa HDZ-om, a došao ovaj drugi, sad šta će biti s njim, pitanje. Šta, nema uopće programa nikakvi. Samo se ponavljaju. Obećanje i to je to. Ne bi htio propustiti ovaj cirkus. Hoću. Jel znate možda tko će dobiti vaš glas? Tko će dobiti? Pa još uvijek ne znam. Nisam siguran je se prijavila ona moja popovska priležnica, pa bi za nju. A što očekujete od nove vlade, kakve promjene? Ništa. Apsolutno nikakve. Ne znam. Mislim da uopće nisu predstavljali program, nego su se prepucavali. Mislim da ne. Moramo biti svjesni da živimo na Balkanu i da svi isti. Gledaju sebe, a nas ko šiša. Evo. Hoćete li mi izaći sada na izbore? Naravno da hoću. Za koga ćete glasati? Sigurna sam da neću glasati za ove koji su sada, a za koga, to ću se vjerojatno odlučiti onog trenutka kad budem tamo. Što očekujete od nove vlade? Očekujete li velike promjene? Ja sam umirovljenica. Znači, očekujem puno bolje za nas, jer ovo što smo do sad dobivali, to je na kapaljku. Znači, oni koji imaju malo,
malu mirovinu, kao ja, dobivaju malo. I mislim da se to zaista mora promijeniti. I da postotak mirovine mora biti puno veći. Edu, za koga ćemo glasati, što očekujemo od nove vlade? Opet jadi bijed. Očekujemo li ikakve promjene? Promjene? A od koga? Pa najavljuje. Od HDZ-a. Ime Oca Istina. Od Rijeke Pravde. Već su imali šansu. Da vam reći, ono gdje se vidi nešto, to je Zagreb. Ne razumite. E, način upravljanja sredstvima i sve. A ovo sve drugo je muljaža, teško. A? Gdje god je država upletena, sačuvaj Bože. Za početak. Čuli smo što misle građani različitih starosnih dobi, stoga smo ciljano u drugoj anketi odlučili provjeriti što naši mladi, odnosno studenti, misle hoće li izaći na izbore i koje promjene očekuju s njihove perspektive. Evo, hoćeš li izaći na izbore? Pa iskreno ne, zato što nisam dovoljno baš upućena u sve ostalo, kako to sve funkcionira, tako da ipak ne. Pa iskreno ne znam, ovdje sam student gdje živim kod kuće, nisam, sve mi je tu blizu. Ne znam iskreno šta bi vam baš rekla, ništa mi trenutno ne pada na pamet. Pa hoću, mislim, hoću. Ili znaš možda za koga ćeš glasati? Pa nisam baš 100% sigurna, ali kao ne bi baš o tome. Pa možda u studentske domove, kao da se stvori više mjesta za studente, da ne ostanemo bez, jer sam ja, na primjer, ostala bez mjesta, pa eto, u to. Hoćeš li izaći na izbore? Hoću. Ili znaš možda za koga ćeš glasati? Pa imam otprilike ideju, da. Možemo li čuti otprilike tu ideju? Ne bih ti ja baš tu informaciju podijeliti. Pa ima toliko problema, ono, teško je nabrojati sve to, ali definitivno imamo, znači, jedan najveći problem je zapravo to zadržavanje mladih. Smatram da Hrvatska treba potruditi se da ima što bolju ponudu za mladi državljani, da oni ostanu u državi i rade tu i razvijaju Hrvatsku. Pa iskreno mislim da neću, jer sam iz Zagreba, pa nezgodno mi je sad ići u Zagreb, ono, baš su u kolokvi to, pa mi se ne isplati ići u Zagreba, nisam se prijavila za glasanje u Splitu. Pa kada bi izašla na glasanje, za koga bi tvoj glas išao? Iskreno nisam sigurna, mislim da su svi programi donekle slični, ali opet svako ima drugačiju stranu, ali nisam toliko zainteresirana za politiku da bi se detaljnije bavila time, da bi detaljnije razumjela koji su zapravo točke njihovih programa, pa nisam sigurna ni da bi znala za koga bih htjela glasati kad bi izašla na izbore. Hoćeš li izaći na izbore? Hoću, izaću na izbore u srijedu. Jel znaš za koga ćeš glasati? Za Možemo. Stranku Možemo definitivno, već sam pratim njihov rad zadnjih godinu dana, a i zadnje zapravo 3 godine, ali godinu dana pogotovo, i oduševljena sam sa svime što govore, sa svime što planiraju napraviti, tako da to je moj izbor. Evo, što bi nova vlada po tebi trebala napraviti što se tiče konkretno vas studenata? Što se tiče nas studenata, pa prvenstveno ja mislim da bi za početak bilo dobro da se rad za vrijeme studiranja uvede pod staž, tako da sve što radimo da nam se poslije ide u mirovinu, i neke prilike za stanovanje, znači da se organiziraju nekakvi stanovi, nekakvi smještaj po jeftinijoj nekoj cijeni za studente, da im je lakše studirati, ili ako putuju iz neke određenog grada koji je malo dalje, znači pristupačni studij, da nisu toliko cijene visoke za određene studije poput psihologije u Splitu, i ne znam, možda neka mjesta da se otvore, ipak neke družine, malo više udruge, da se poveća broj nekakvih zajednica studenata, to bi možda bilo nešto. Prošlo je 32 godine od dana kad je velikosrpski agresor započeo svoj napad na Livno i okolicu. Obilaskom sektora Livanjske bojišnice te paljenjem svijeća za poginule hrvatske branitelje odana je počast svima koji su položili živote na oltar domovine.
Nakon obilaska svih pet sektora Livenske bojišnice svečano se nastavlja služenje svete mise u crkvi Svetog Stjepana Prvomučenika u Priluci. Misno slavlje predvodio je fra Stjepan Orkić uz koncelebraciju domaćeg svećenika fra Marija Jelića. Svečano se potom nastavlja polaganje vijenaca i paljenje svijeća pod nokriža na prijevoju Kurićina. Nakon obitelji poginulih hrvatskih vitezova svijeću su zapalili čelni ljudi udruge 7. gardijske brigade takozvane Pume iz Varaždina. Sjećamo se travanjskih dana 92. Evo, započinjemo obranu 32. obljetnice, počinjemo 13. i obilježavanje dana obrane Livna traje sve do 23. travnja. Evo, danas prvi dan obilazimo zajedno sa braniteljima sektore, naime Livanjska bojišnica preko 80 km prve crte obrane. Naravno, veliki obol su dali domaći ljudi, naši Livnjaci koji su bili stup obrane ovih krajeva, a naravno tu su i naši prijatelji iz drugih gardijskih brigada, drugih područja Bosne i Hercegovine i prije svega Hrvatske. Drago mi je da smo danas ugostili naše prijatelje iz 7. gardijske brigade, legendarne Pume. Družimo se, sjećamo se naših branitelja uz jednu veliku iskrenu zahvalu kao zalog budućim generacijama da nikad ne zaboravimo žrtvu naših branitelja, naših poginulih i umrlih branitelja, da čuvamo temeljne vrijednosti vjera, ljubav i domovina. Jednu od krucijalnih uloga u obrani Livna su odigrali hrabri ratnici 4. gardijske brigade koji se ove godine nazočili svečanosti. Prisjetit ćemo se samo neke okolnosti u kojima se nalazila tada čitava Hrvatska, pa tako i Dalmacija. Dalmatinski gradovi Dubrovnik je bio potpuno na okruženju, Zadar i Šibenik u poluokruženju. Jedini slobodni grad bio je grad Split. I nisu se mirili naši velikosrpska agresija i neprijatelji da krenu prema Splitu. Krenili su pravcem Kupres, Livno, Split. I zahvaljujući tim hrabrim momcima koji su stali ovdje na prijevoju Koričina, ovdje, reka bi za nas i sve to mjestu, posebno za one momke i posebno za 9 momaka koji su bili iz naše grupe, koji su ostavili svoje živote na prostoru i Kupraške visoravni i ovdje na ovom livanjskom prostoru, obranili smo Livno, obranili smo Split, obranili smo Dalmaciju i južni dio Hrvatske i na taj način omogućili u tom periodu 92. godine da se krene u potpuno oslobađanje juga Hrvatske i zaustavljajući velikosrpsku agresiju ovdje na livanjskom prostoru krenilo se u oslobađanje krajnjeg juga Hrvatske, kasnije ponovo i kompletno Hrvatske države. U ime Ministarstva hrvatskih branitelja počast je odao Ivan Vukić Šniper istaknuši važnost ove bitke u obrani domovine. U svakom slučaju Ministarstvo hrvatskih branitelja vodi računa ovakvim obljetnicama, obilježavanje, znači pogotovo ovo. Ovo je obrana grada Livna, početak napada na Livno i prva obrana. Eto, okolnosti su bile takve da je tada 92. godine napadnuta kompletna crta bojišnice odavde pa skroz dole do iza Neuma. Tako da, evo, sticanje okolnosti, ja nisam završio tu, a trebao sam. Završio sam na stolovima kod Stolca u Hrastu, u Cerovici, gdje smo isto imali osupnu obranu grada Metkovića i juga Dubrovnika. Cilj velikosrpskog agresora bio vladati Livnom i spojiti se sa snagama u dolini Neretve. Ostvarenjem tih planova dovelo bi se u tešku situaciju cijela Dalmacija i Split. Mi smo zaustavili neprijatelje upravo na ovoj crti, i kao i na cijeloj 87 km dugoj crti Livenske bojišnice, tako da nikad nijedan položaj na Livenskoj bojišnici nije pao i zbog toga su sve završne operacije poslije krenule upravo iz Livna, zato što smo tu ostvarili odlučujuću taktičko-operativnu prednost za izvođenje tih završnih operacija, gdje se konačno oslobodila Hrvatska, slomila konačno velikosrpska agresija i oslobodili spasila Bosna i Hercegovina da se ne zatvore kliješta od Neretve do Livna, tako da se presječu komunikacija između Hrvata u Hrvatskoj i Hrvata u Bosni i Hercegovini, što bi bio kraj Bosne i Hercegovine, a Hrvatska bi izgubila svoju stratešku dubinu, ne bi imala odakle više izvoditi završne operacije. Crta razdvajanja uspostavljena uspješno u obranu Livna u proljeće 1992. godine ostaje nepromijenjena sve do kraja 1994. kada je srpska vojska počela gubiti osvojena područja. Poštovani gledatelji, ovo neće biti rekvijem. Iako očekujemo rekvijem, ali neće biti rekvijem. Mi smo se danas, evo, kolega dragi Rejiću, pozdrav lijepi, odlučili okrenuti prema optimističnom, utopijskom, da ne kažem, pogledu na Hajduk, a pošto je doba izbora je za predsjednika Hajduka.
Ma slažem se, jer mučno je ovo ovako sada poslije svakog poraza razglabati, analizirati, tumačiti šta je valjalo, šta nije valjalo. Zna se sve šta je i kako je, ali zato mislim da trebamo mi, ali treba i Hajduk krenuti u neka razmišljanja za sljedeću sezonu. Hajduk može sastaviti dobru momčad ako nađu pravoga trenera koji će tu momčad uklopiti, koji će napraviti homogenom i gdje će se vidjeti ruka trenera. Jer sada u ovo zadnje vrijeme ruka trenera se nije vidjela, nije se prepoznavala igra i to je najveći problem Hajduka. Dakle, kad se vrate ovi ozlijeđeni, ja sam, jučer sam se javio Zoranu Zekiću poslije utakmice, pa sam mu rekao kako Hajduk ima hendikep sa tim ozlijeđenim igračima. A on mi je odgovorio i to je točna dijagnoza, kaže, trening, intenzitet treninga dovodi da ima ili nema ozljeda. Ako intenzitet treninga visok, onda neće biti ozljeda. I to je točna dijagnoza i to o tome treba voditi računa. To se nadam da će trener koji bude došao moći vladati svlačionicom, a ne kao što je do sada, da je svlačionica na neki način vladala s trenerom. Evo, moja poruka, da tako kaže. Znači, Hajduk, kad se povrijeđeni igrači, ozlijeđeni igrači, kao što je Lučić, Žaper, Perišić, ako se vrati Livaja u punoj formi, onda će Hajduk imati momčad sljedeće sezone za napad na naslov prvaka. Da li će biti prvak, o tome ne treba govoriti. Naime, ja uvijek imam jedno stajalište, a to je da Hajduk mora do kraja prvenstva biti u konkurenciji za naslov prvaka. A hoće li biti prvak, to sad opet odlučuje snaga drugih. Znači, na neki način vi zapravo otvarate tu nekakvu percepciju iduće sezone da bi se neke stvari, evo ja sad rezimiram ono što ste rekli, da bi se neke stvari trebali drugačije posložiti, ali se vraćamo na izvornu nekakvu ideju vodilju koja je bila i u našim prethodnim razgovorima, a to je problem koji se nalazi upravo tu na terenu ili u prvom nekakvom krugu oko terena. Znači, tu fokusiramo cijelo vrijeme taj problem. Jesu li toga u Hajduku svjesni? Hajduk je, pa sigurno da su svjesni. Znaju oni, imaju recepte, pa stari igrači, Hrvoje Vejić i svi drugi igrači kažu i podsjećaju i Hajduk je bio najjači kad je forsirao svoje mlade igrače koje su dočekivali iskusni igrači. Ona Ivićeva generacija koja je postala udarna u povijesti Hajduka, tamo su Šurjaka, Žungula, Mužinića, Peruzovića, Boljata i Jovanića i sve te druge mlade, tamo su dočekivali Vukčević, Holcer, Vardić, Nadoveza, Hlevnjak, sve igrači koji su iskusni, koji su im davali onda mogućnost da možda igraju i slabije. Hajduk do sada u ovu godinu dana nije isforsiran niti jednog mladog igrača, osim sticanja okolnosti Sigura i Pukštaša. Ali oni nisu prava djeca naša, oni su došljaci iz Amerike, iz Kanade. Prema tome, ova ekipa koja je sjajno igrala i pod Marijanom Budimirom, koji su postali viceprvaci Europe, oni su morali dobiti više šansi i više igrati. I nadam se da će budući trener Hajduka znat odmjeriti tu kombinaciju iskusnih i mladih koji daju energiju, koji donose elan, a to demonstrira Rijeka. Rijeka nema baš toliko iskusnih igrača, ali ima mlade igrače, potentne, koji se bore, koji se bacaju na glavu, kako se to kaže, i koji eto nižu uspjehe. Da, koji se bacaju na glavu za Rijeku, pa se nadam da će se i naši početi stvarno i doslovno bacati na glavu što se Hajduka tiče. Evo ga, to smo zaključili. Ova utakmica jučer koja je bila i koja je donijela novi poraz Hajduka, isto je tako pokazatelj da su treneri, prethodni treneri i Karoglan ipak i griješili u nekim situacijama, na primjer u vezi Josipa Brekala koji jučer pokazao da može igrati, da zaslužuje da igra u prvi 11 i mislim da će do kraja prvenstva da će se održati, da će čak ako Hajduk smogne snage što se tiče novčano, da će Brekala zadržati Perišića, to će biti sasvim druga momčad. Pobjednička. Hvala lijepo na ovom kratkom razgovoru i rezimeju, ali i otvaranju percepcije za budućnost, jer budućnost je svjetla. Zdravi i veseli bili. Hvala lijepo još jednom. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u vijestima. Gledajte nas i sutra. Lijep pozdrav i do gledanja.
Vrijeme danas većinom sunčano, poslije podne ponegdje s umjerenom naoblakom. Tijekom dana izmjerene su najviše temperature zraka, Split 24, Kaštela 23, Makarska 24, Metković 27, Imotski 24, Omiš 24, Hvar 24, Supetar 22, Vis 20, Trogir 23, Sinj 23, Vrgoraz 24, Zagreb 26. Umjereno do pretežno oblačno i razmjerno vjetrovito. Povremeno će padati kiša, osobito od sredine dana. Prognoza za sljedeća tri dana. Zapuhat će umjeren i jak sjeverni i sjeveroistočni vjetar. Na Jadranu jugo navečer okrećena jaku i olujnu buru. Najprije na sjevernom dijelu. Očekivane temperature zraka u utorak jutarnja 20, dnevna 23. U srijedu jutarnja 7, dnevna 16. Dok će u četvrtak jutarnja biti 8, a dnevna 17 celzijevih stupnjeva. Prognoza za sljedećih tjedan dana. Na Jadranu promjenjivo oblačno s kišom, u srijedu i pljuskovima s grmljavinom. Puhat će umjerena u petak i jaka bura i sjeverozapadni vjetar. Novi poraz Ribole u ligi za ostanak. Osijek je na svom terenu bio bolji s rezultatom 36-25, no ni ovo nikakvo čudo, Ribola se oprostila već od premijer lige, a Osijeku su bodovi bili preko potrebni. Čitava liga za ostanak je u par bodova, svaka utakmica je kvalifikacija.